S drugog kraja Sjedinjenih Američkih Država, iz New Yorka u Hrvatsku je došao naš poznati producent i glazbenik Nenad Bah, kojeg pozdravljam u studiju. Dobar vam dan. Dobar dan svima. Evo, vidjeli ste prilog kao osoba koja desetljećima živi u Sjedinjenim Američkim Državama. Kako ocjenjujete uspjeh Zagrebačkog muzeja prekinutih veza? Pa nije neočekivan. Kad su moji prijatelji došli u Zagreb, išli su prvo taj muzej pogledati. Kad sam sreo Glenn Hansarda iz irskog kantautora, išao prvo taj muzej pogledati. Dakle, atrakcija je bila, ljubav je bila instantna. Tako da kad sam vidio da su otvorili u Los Angelesu, baš sam se veselio. I to je dokaz naše genijalnosti, naših mogućnosti. Često to je neispunjeno, ali evo, hvala Bogu, ovo je ispunjeno. Poznati ste kao veliki promotor naše zemlje. Po čemu je Hrvatska prepoznata u Sjedinjenim Američkim Državama i vezano uz to što je sa brendiranjem Hrvatske? Pa to je sad malo, mogla bi čitava emisija biti o tome. Ljudi su prepoznali geografski Hrvatsku. Znači, znaju da ima lijepe plaže i tako. A na nama je sad da to nešto napravimo dalje, iskorak dalje napravimo. Kad je nogometno prvenstvo, svi znaju da smo igrali nogometno prvenstvo. Međutim, mi imamo more znanstvenika, more umjetnika koji trebaju zapravo neku podršku u svemu tome da bi se brendirali. Ima tu puno pozitivnih primjera i u Hrvatskoj, na primjer Surf and Fries od Andreja Čolaka koji ide u čitav svijet, što se vrlo malo ljudi zna ovdje, na primjer. Ne? Ima jedan Sven Maričić koji u Rijeci radi 3D čeljust, tako dalje. Vrlo se malo o tome zna. Tako da, recimo, ovaj vaš studio, kad sam ušao, ja sam bio u skoro svim svjetskim studijima. Ovo je vrhunski studij, imate ovdje 6 kamermana, tehničara i to sve izgleda, vrhunski izgleda. E sad, kakav je kontent, kakav je sadržaj, to je sad pitanje. Pitali ste me, prije nego što smo počeli emisiju, što bi Hrvatska mogla napraviti da promijeni situaciju, da ima više investicija. Naprimjer, sveučilišna bolnica u Blatu je nedovršena. Već koliko, 30-40 godina stoji devastirana. Svaki investitor koji dođe u grad, kad vidi to, ne želi investirati u taj grad. Tako pozivam gradonačelnika, ako ima vremena sutra, da zajedno odemo na sveučilišnu bolnicu Blata i da pogledamo o čemu se radi i što bi se moglo tamo napraviti. Naprimjer, u Luzanu, tehnička škola u Luzanu, sveučilište, to je vrlo poznato sveučilište, i ona je htjela ugovor sa Hrvatskom, to je jedina filijala da bi imali u Hrvatskoj. Međutim, direktor je razgovarao sa tri ministra u toj prošloj vladi i ništa se nije desilo. Tako da mi ne iskorištavamo lopte koje su na volej bačene, ali evo Luka je jučer zabio, znači može se. Znači možemo, samo trebamo se bolje organizirati. Gdje sve griješimo? Čitala sam, nedavno ste upozorili kako primjerice ne postoje izravni letovi iz Zagreba za New York i obrnuto. Što time propuštamo? Kapitalna stvar. Propuštamo otprilike u prihodima, propuštamo otprilike pola milijarde dolara godišnje. A ono što je nematerijalno, to ne mogu ni opisati. Znači, veza je koja je postala prije 5 puta na tjedan, sad je nema. Tako da mislim da je to nešto što ja ne mogu shvatiti, da smo mi turistička zemlja, a da nemamo direktne linije sa najvećom ekonomijom svijeta. To da ti mozak stane jednostavno. To je, ne mogu se načuditi. Još uvijek se ništa nije napravilo po tom pitanju. Tako da, evo ja opet gradonačelnik Dubrovnika je obećao da će on dati dio sredstava, da ide direktno za Dubrovnik. Ako gradonačelnik Zagreba, to možda bi se nešto moglo pomaknuti. Često držite predavanja, zapravo dajete savjete na temu brendiranja, branding Hrvatske u svijetu, koliko zaista vrijedimo i kako da to drugi saznaju. Kako da to drugi saznaju? Pa, promocijom. Imamo veliki sales pitch, kako bih rekao to. Imamo puno, dijaspora je velika stvar koja je totalno neiskorištena zapravo, a voljna. Tako mi naše produkte možemo prodavati vani u svijetu kad bi samo malo aktivirali dijasporu koja je željna i voljna pomoć, ali ne zna kako. Naprimjer, ministarstvo za dijasporu ne postoji. To je nezamislivo za zemlju kao što je Hrvatska, Irska ili Izrael. To je prva stvar koju organiziraju, ministarstvo za dijasporu.
I svako ministarstvo bi trebalo imati odjel za dijasporu, zato što je to ne samo da ministarstvo postoji, nego svako ministarstvo bi trebalo imati odjel. Mi smo integralni dio ovog društva. I najveći izvoz u svijet smo mi upravo. Surf and Fries, to su Hrvati po drugim zemljama otvaraju franšize, na primjer, i tako. Osim direktnih uloga i tako. Možete reći koliko dugo ostajete u Hrvatskoj ovaj put i što vam je sve u planu? Pa uvijek kratko ostajem, ali ovaj put ostanem mjesec dana. I glavni moj razlog dolaska je Šibenik. Šibenik je jedan prekrasan grad u pola Jadrana, 300 km od Rijeke, 300 km od Dubrovnika. Slavi 950 godina ove godine. To je veliki značajni jubilej. I ja ću raditi glazbenu radionicu 950 stupnjeva, će se zvati Zvuk grada, na dječjem festivalu, međunarodnim dječjem festivalu, što je već brand Hrvatske na neki način. A 26. idemo u Dubrovnik na Sentimento sa Markosom, sa njegov gost. To će biti benefit ili humanitarni koncert za djecu sa posebnim potrebama. Gospodine Bach, hvala vam lijepa. Pratit ćemo sve što se bude događalo u idućih mjesec dana. Bićete, vjerujem, još naš gost. A bilo je to, dragi gledatelji, sve za danas. Budite i sutra uz ekipu Hrvatske. Uživo, lijep pozdrav.